Sve države su ulaskom u Europsku uniju preporodile svoje gospodarstvo. Mi u Hrvatskoj, umjesto gospodarskog preporoda, svjedočili smo nevjerojatnom iseljavanju hrvatskih građana. Cijene osnovnih životnih potreba u Hrvatskoj su iznad prosjeka Europske unije, dok su nam plaće, a samim time i platežna moć, ispod europskog prosjeka. Odgovornost za takvo stanje jest na onima koji upravljaju Hrvatskom, ali i na onima koji glume oporbu, a zapravo su svi dio istog koruptnog sustava u kojemu samo čuvaju svoje pozicije. Mi iz Odlučnosti i pravednosti se nećemo pomiriti s time da je Hrvat manje vrijedan nego recimo jedan Čeh ili Austrijanac. Nema ni jedan razlog da se u Hrvatskoj zakoni ne primjenjuju na jednak način kao što se primjenjuju recimo u Austriji ili u Češkoj. Izađi na izbor, glasuj za Odlučnost i pravednost, za jedinu političku stranku u Hrvatskoj koja odlučno i bez straha traži pravednost za hrvatske građane. Hrvatska je bogata država, sa vrijednim i sposobnim ljudima. Ima sve predispozicije da bude uspješna. Zato moramo urediti Hrvatsku. A one koji su Hrvatsku doveli u krizu, koje povluka, treba procesuirati i kazniti. Jer samo uređena Hrvatska može biti i uspješna Hrvatska.